Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Vidljivi tragovi. Večeras je s nama jedan svećenik iz Đakovačko-Osječke nadbiskupije i profesor s Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, kojem želim veliku i srdečnu dobrodošlicu, profesor dr. Ivica Ragoš. Dobro nam došli. Hvala lijepa na pozivu. Prije nego što krenemo na ove teme o kojima ćemo razgovarati, ako možete se malo predstaviti, gdje ste rođeni, gdje ste studirali? Pa vrlo kratko, rođen sam u Osijeku, ali sam Đakovčanin. Studirao sam teologiju u Đakovu, u Rimu, jednim dijelom i u Bostonu i završio teologiju na Papinskom sveučilištu Gregorijana u Rimu i vratio se nakon toga u Đakovu gdje predajem dogmatsku teologiju. Evo, zasigurno kad ste kao mladić pozitivno odgovorili na svećenički poziv koji se probudio u vama, možda niste ni slutili da ćete se danas na ovakav način baviti teologijom. Što se dogodilo? Gdje ste se zaljubili u teologiju? Pa odmah na početku bih rekao da se najviše prepoznajem u proroku Joni. On nam pokazuje da zapravo najbolje stvari koje se događaju u našem životu ne dolaze od naše volje, od onoga što mi želimo. Na neki način to mogu reći i za sebe, da ono najbolje u mojem životu nije došlo od mene, nego od Boga i od drugih, to jest od dobrih ljudi i prijatelja. A sve ono što nije bilo dobro i što uvijek nije dobro u mom životu, dolazilo uvijek od mene i od moje volje. Tako da sam se ovdje našao i gdje sam se našao dobrome je izričaj pasivnosti, a ne moje aktivnosti. To je prvo što se tiče Jone. Također mi je Jona važan jer znamo da su se najbolje stvari počele događati u njegovu životu kad je pao u utrobu velike ribe, odnosno kita. Pa tako i u mom životu najbolje stvari su se događali. Događaju se u tami, u nekoj utrobi, u nekim porazima, tamo gdje se pojavio kao kod proroka i on nekakav crv koji izgrizi za ono što sam ja htio. U tom smislu bih rekao da se prepoznajem u proroku Joni i da nekako vidim da treba mi nastaviti i dalje u tom duhu. To je s obzirom na ovo, dakle, vaše prvo pitanje. S obzirom na drugo pitanje, odakle moja ljubav prema teologiji, rekao bih vrlo jednostavno da moja ljubav nije prvenstveno prema teologiji, nego prema Isusu Kristu. I teologija je samo izričaj ljubavi ili bolje rečeno moga pokušaja da ljubim Krista. Možda bi to najbolje vam pojasnio jednom rečenicom iz svetoga Pavla koja je meni u posljednje vrijeme jako važna. Naime, na jednom mjestu Pavao govori kako smo pozvani biti jedan duh s Gospodinom. To je u biti svrha našega života, da budemo jedan duh. A jedan duh podrazumijeva da spoznajemo Gospodina, da spoznajem postavimo jedni. A spoznaja i ona se budi iz ljubavi prema Gospodinu. Drugim riječima, koliko spoznaješ Gospodina, toliko ga ljubiš. Ako te nije briga za spoznajem Gospodina, onda ga ni ne ljubiš. Koliko spoznaješ, toliko ljubiš. U tom smislu, moja teološka strast proizlazi iz ljubavi koja želi spoznati Gospodina. Kako bi ga mogao što više ljubiti? To je prvi razlog, recimo to tako, ljubavi prema teologiji. Drugi razlog koji mi je također jako važan je da je teologija izričaj okajanja mojih grijeha, izričaj askeze. Trudim se, budući da je teologija napor, čitanje, pisanje, da na taj način okajavam svoje grijehe. I to je zaista izričaj moje askeze, poništavanja samoga sebe. Treće što bih također naglasio je to da je teologija izričaj i moje radosti koja proizlazi iz spoznaje Boga. Spoznaje s jedne strane bol, muka, vidiš koliko malo znaš, a s druge strane to malo što znaš ti donosi veliku radost. I ja se bavim teologijom upravo iz te radosti. I ovo mi je jako važno. Kada pišem, nakon što sam spoznao, ponovno pobuđujem tu radost. Kao to je biti na neki način druga radost. Koja me dovodi do toga da tu radost onda pisanjem želim prenijeti svojim čitateljima. Da oni mogu biti dijelom te radosti i da se mogu družiti sa mnom.
Također, rekao bih četvrto, kako ja shvaćam teologiju, a to je da ona ima i dimenziju protivljenja. Teolog je onaj koji mora pisati kontra, to jest protiv onih koji su izvan crkve i koji su protiv Boga i protiv Krista. Isto tako, teolog mora biti vrlo oštar i žestok, kao što su to bili proroci, protiv hereza unutar crkve. Tako da je teolog iz te strane vrlo zahtjevan i oštar. Evo, tako iz tih nekih četiri elemenata proizlazi moja ljubav po Kristu, odnosno prema Kristu, i iz toga onda proizlazi i teologija. Kako vidite ulogu teologije danas u oblikovanju društva i javnog morala? Jesu li kod nas, poglavito u zapadnom svijetu, nekakve druge znanstvene discipline poput psihologije, pedagogije, filozofije zamijenile ono što je teologija predstavljala nekad? Nažalost, potpuno ste u pravu. Nekoć je teologija bila kraljica znanosti. Ona je bila nužno kraljica znanosti ukoliko je Bog temelj svega postojećega. Bez Boga sve ostale znanosti, a cjelokupna ova stvarnost, pa ovaj svijet, gubi svoj smisao. Primjerice, što znači nabijati loptu? Što znači baviti se biologijom, kemijom, graditi kuće, kad znamo da ćemo prije ili kasnije završiti u grobnoj jami? Dakle, sve znanosti bez Boga, koji je temelj cjelokupne stvarnosti, gube svoj smisao. Knjiga Popovjednikova nam jasno ukazuje: ispraznost nad ispraznošću, sve je ispraznost bez Boga. I u tom smislu je teologija s pravom bila i treba i danas biti kraljica svih znanosti, pa to je temelj svega. Nažalost, živimo u vremenu bezboštva, gdje Boga više nema, i tamo gdje više nema Boga, tamo teologija koja treba biti prva, ona postaje posljednja. I ono što je isprazno s gledišta kršćanskog postaje prvo, posljednje postaje prvo, da ljudi, ne znam, su svoju energiju daju u, ne znam, istraživanje ovo zemaljskog, za bogatstvo, za, pa čak i za samu znanost i za sve ostalo. U tom smislu živimo u jednom vremenu, kao što rekog, bezboštva, i zato teologija je, premda treba biti prva, jest posljednja, i sve ostalo i ostale znanosti dobivaju svoju prevagu. No, spram takvog stanja, ovo mi je važno naglasiti, teolog ne smije očajavati. Zašto? Pa zato što teolog koji je kršćanin nasljeduje raspad toga Krista. Dakle, on po naravi svojoj očekuje ne da bude prvi u društvu, nego da bude posljednji. Dakle, još jedan put, spram takve situacije bezboštva, gdje su druge znanosti potisnule teologiju, ali ne samo teologiju, nego vjeru, teolog, a i time kršćanin, ovo je jako važno mi naglasiti, ima svojstvo svete opuštenosti. Dobro, posljednji sam, ali znam da time samo nasljedim posljednjega gospodina, pa gdje je završio? Izvan grada. Završio raspet na križu. Evo, to bih rekao, s obzirom na ovu situaciju, moramo biti svjesni gdje se nalazimo, ali s druge strane navještati gospodina u toj svetoj opuštenosti. Nasljedujemo raspetoga Krista, ali da kako hrabro, kao što sam rekao, ako je potrebno i reći protiv, nastupiti, izložiti se, hrabro navještati Božju riječ. Zadržimo se onda odmah kod ovog bezboštva kojeg ste spomenuli. Koji uzroci leže u tome? Kako je moderan čovjek izgubio Boga? Ima li moderan čovjek potrebu za Bogom? Više je razloga na ovo vrlo složeno pitanje. Prvo, rekao bih da bezboštvo proizlazi iz činjenice da je vjera u Isusa Krista vrlo zahtjevna. Kao što nam pokazuje i Stari Zavjet, osobito i Novi Zavjet, istina iziskuje, donosi sa sobom, nažalost, mržnju. Ljudi ne mrze istinu jer je nisu možda pogrešno, odnosno jesu je možda pogrešno shvatili, nego istina kao takva izaziva mržnju. Zašto? Zato što nas istina raskrinkava, pokazuje tko smo i naravno u nama stvara veliki bijes. U tom smislu već i Tertulijan govorio da s istinom započinje i mržnja.
Kad govorim o mržnji, to ne govorim i ne mislim na mržnju koja je kod onih koji ne vjeruju. U nama se pojavljuje bijes, ljutnja na istinu, pa ne želim ja baš tako. Krist je vrlo zahtjevan, vjera jako zahtjevna, jako je teška. I u tom smislu iziskuje mržnju i po tim videom možemo razumjeti i bezbožstvo. Drugo, bezbožstvo ili ateizam, kako god hoćemo, nastao u krilu kršćanstva. To je paradoks kršćanske vjere, obilje milosti ili već u starome zavetu, obilje zakona stvara obilje grijeha. Nitko ne može tako griješiti, nitko ne može biti tako perverzan kao kršćanin. Pa pogledajte današnje društvo, naše postkršćansko društvo, pa nigdje nema toliko perverzija kao u našem društvu. Pa nemate takvih perverzija ni u Indiji, ni u kineskom društvu, nemate ni u muslimanskom društvu. Imate baš unutar kršćanskog društva, svih mogućih perverzija, primjerice nasilje nad ženama, pa gdje je najviše nasilje nad ženama u postkršćanskim kulturama. Razlog je upravo taj. S jedne strane, kršćansko društvo bi trebalo biti najsavršenije društvo. Dobivaš neizmjerno obilje milosti, snage, pa pogledaš koliko te Bog ljubio, naravno s velikom zahtjevnošću, ali s druge strane, to može stvoriti i veliki otpor i veliku mržnju, kao što znamo, zato se pojavio ateizam, komunizam, nacizam, sve te velike ideologije koje su bile žestoko uperene protiv vjere. Nastale su kao prirodna posljedica našeg ponašanja. A to je, ponavljam, paradoks, gdje je obilje milosti, nažalost, je i obilje grijeha. Gdje je obilje neba, nažalost, postoji obilje i pakla. U tom smislu će već Agustin, pomalo na zbunjujući način, reći da smo mi kršćani učenjaci zla. Jer prije kršćanstva, ili možemo reći prije staroga zavjeta i zakona, čovjek uopće nije imao svijest o grijehu. Živio je u krivnji, u prirodnom nekakvom, nekoj prirodnoj grešnosti. Nekad se pojavio zakon, kaže Pavo poslanici Rimljanima, odjedanput postaješ svjestan grijeha. Gdje se pojavila milost, odjedanput spoznaješ koliko si grešan. I to te naravno treba dovesti u obraćanje. Ali može izazvati, vidimo kroz povijest, veliki bunt. Grijeh. E, baš neću tako. I iz toga se onda rađa veliki grijeh, otpor, i da se vratimo na našu temu, odnosno na vaše važno pitanje, odatle se onda pojavljuje bezbožstvo i ateizam. Kad ste pisali o tom bezbožstvu, spomenuli ste i da je jedan od uzroka nedostatak straha Božjega. Koji je to strah Božji kojeg mi moramo imati? U svakom slučaju, nedostatak straha Božjeg je jedan od simptoma bezbožstva. I to se može vidjeti u današnjoj crkvi. Mi svećenici, teolozi, ne usuđujemo se govoriti o strahu Božjem, premda cijelo sveto pismo govori o strahu Božjem. O kakvom se strahu Božjem radi? Odmah treba na početku reći da strah Božji nije kao strah ovoga svijeta, nazovimo ga prirodni strah. To je strah koji nastaje slučajno, instinktivno. Vidite zmiju na ulicu, uplašite se i bježite u zmije. Dakle, niste tražili zmiju, nego se to dogodilo. I prva reakcija takvoga straha je povlačenje. I takav strah blokira život. A strah Boži kazuje nam Sveto pismo nešto sasvim drugo. Što više, psalmist nas poziva, hajdete djeco da vas poučim strahu Božem. Dakle, strah Boži mi nemamo, nego trebamo biti poučeni njemu. O čemu se konkretno radi? Strah Boži je izričaj priznanja vlastite ništavosti. Bog je sve, ja sam ništa. Dakle, strah Boži melje moju samodostatnost, moju oholost. Drugo, strah Boži je priznanje vlastite grešnosti. Ja sam grešnik spram Boga. Što više, postoji mogućnost da zbog svoga grijeha završim u paklu, da izgubim dušu. I strah Boži, vidite, koji se treba učiti, lomi moju samodostatnost i muku. I upravo zato strah Boži su vrata u ljubav. Navešću vam jedan primjer, vjerujem da ste bili zaljubljeni. I kad nekoga volite, kad se nekoga zaljubite, onda se bojite. Pojavi se neki strah, barem meni noge jednako klecaju, nesiguran sam. Počinjem zamuckivati. Koga ne volim, prije, možemo reći, ljubavi, uopće nemam nikakva straha. Dakle, već nam i iskustvo čovjekovo pokazuje da je strah izričaj ljubavi, odnosno da nas on
uvodi u ljubav. To su vrata koja nas uvodi u ljubav. Nakon što je te strah slomio u samodostatnost, nakon što si postao svjestan svoje bijede, ulaziš kroz ta vrata i počinješ Boga ljubiti. U tom smislu da kako strah je samo početak odnosa prema Bogu, a vrhunac je ljubav. Ali pismo nam kazuje da će neokaljen strah Božji čak i u vječnosti trajati. U kojem smislu? Radi se o strahu kao djetinjem strahu. Strah kao izričaj divljenja milosti. Pa i ono u vječnosti, sve što imam, nisam ja sam stvorio, nego primio. I to je to onaj divni, nježni strah u kojemu ne želim da Gospodin me ostavi. Želim biti stalno uz njega. Evo, strah Boži, dakle, je simptom bezboštva i, nažalost, u današnjoj crkvi. I simptom je ne ljubavi prema Bogu. Ne možeš ljubiti Boga ako nemaš straha Božega. To možemo zaboraviti. Ko se ne boji Boga, ne vjeruje u Boga. I još nešto što bih naglasio ovdje je to da nas strah Božji oslobađa od strahova ovoga svijeta. Zašto bujaju toliko strahova? Zašto ljudi idu psihijatrima, psiholozima? Jer se ne boje Boga. A ako se bojiš Boga, ovo je jako važno, da to nam govori i poslanica Hebrejima, prestaješ se bojati sebe i ljudi ovoga svijeta. Strah Boži ima nevjerojatnu osloboditeljsku funkciju u našem životu. Kad bi bar to svi spoznali pa živjeli, bilo bi nam lakše zapravo. Točno tako, ali rekoh, zato nas pismo želi poučiti. Uh-huh. Taj se strah Boži ne dobiva, nego se on uči. Uh-huh. Hajdete, djeco, da vas poučim strahu Božijem. Ili imate u knjizi Otkrivenja, svi koji se njega bojite, hvalite ga. Dakle, već u vječnosti se govori o strahu. I onda ja se čudim kao teolog i kao svećenik da onda neko kaže strah Božji je nebitan, mi plašimo ljude. A cijelo pismo i cijela, ne samo pismo, cijela tradicija govori o strahu. A mislim da iz ovoga rečenoga, evo, iz međuljudskih odnosa, koga ljubiš, u tebi se pojavljuje strah. Ko ti nije bitan, njega se ne bojiš. I ovo je jako važno, koga voliš, bojiš se da ćeš ga izgubiti. Da, bojiš se da ga ne povrijediš. I volite svoga supruga. Da. I bojiš se, to je taj nježni, lijepi strah, da ćeš ga izgubiti. Mm-hmm. Možda svojim načinom življenja. Mm-hmm. A tamo gdje nemate vi, kad ne biste imali uopće straha, to bi značilo da vi njega uopće ne volite. To je taj divni, divni strah Boži o kojem nam govori Sveto pismo. Dakle, nema nikakve veze s ovim prirodnim strahom, zastrašivanjem, mm-hmm. nekakvim, nego on se treba učiti. Onda zapravo teologija i vjera jedini mogu danas dati čovjeku odgovor na njihove boli, patnje, probleme. Sve ovo za čime poseže moderan čovjek, psihoterapije ili slične stvari, nisu potpuni odgovor. Da, kako? Jedini odgovor, opet ponavljam, nije teologija, nego Bog, odnosno Isus Krist je jedini odgovor. Teologija samo pokušava to prenijeti, navještati tu poruku o Isusu Kristu, odnosno poruku Isusa Krista. No, važno je naglasiti da se za čovjeka ne krije spas u znanju. U znanju je moć, ali ne i spas. Spas se krije, vrlo banalno rečeno, ali vrlo važno rečeno, u osobi. I to u jednoj osobi je to Isus Krist. U toj osobi krije se ponajprije svjetlost, kazuje nam Ivanovo evanđelje. Dakle, onaj tko ulazi u odnos s tom osobom prima svjetlost. Kakva je to svjetlost? To je svjetlost koja prosvjetljuje tamo razum. Jedan put postaješ svjestan samoga sebe, spoznaješ samoga sebe. Spoznaješ svojega bližnjega i spoznaješ ovaj svijet. Spoznaješ sebe sigurno i kao grešnika i upoznaješ sebe. Dakle, u toj osobi, u odnosu s tom osobom dobivaš prosvjetljenje, to jest dobivaš spasenje. Isto tako nam Ivan Evanđelje govori o Isusu koji je svjetlost, ali i život. Tako što si u odnosu s tom osobom dobivaš život, postaješ životan. Jednom riječju, za čovjeka nije spas u znanju, već u osobi Isusa Krista, odnosno u vjeri u Isusa Krista ili još bolje rečeno u razgovoru s Isusom Kristom.
Spasenje je u razgovoru. I to u onom pravom razgovoru s Kristom i u uzajamnom razgovoru. Moje iskustvo svećenika da se ljudi liječe samim time što mogu i smiju razgovarati s nekim koji sluša. Mm-hmm. To je u biti vrlo često dovoljno, jer živimo u vremenu u kojemu se ne razgovara. Ne govorim ovdje o dijalogu, ne govorim baš o razgovoru, prijateljskom razgovoru gdje me netko sluša, pred kojim se ja mogu slobodno izreći i već u samom tom slobodnom izricanju već sebe spoznajem. U tom smislu teologija onda i crkva jest zajednica razgovora, gdje smijemo slobodno razgovarati poneprije s Bogom i pred Bogom i gdje smijemo razgovarati jedni s drugima. To je i pod tim vidom je Isus Krist odgovor na pitanja, na sva pitanja čovjekova života. Dakako, onda i ostale znanosti i sve ostalo pripomaže čovjeku da još sebe bolje pozna, da živi kao slika Božja u ovome svijetu. Rekao bih da uloga znanosti je pod tim vidom uloga reparacije. S istočnim grijehom smo se poremetili, poremetili smo svoj duh i svoje tijelo. Sve se poremetilo. Teologija je ona koja nas usmjerava prema Bogu da izliječimo svoj duh, da se oslobađamo grijeha. Ostale znanosti nam pomažu ako me boli ruka, budući da prije grijeha nije bilo, tijelo je bilo savršeno, ono ipak čovjeku vraća dostojanstvo tako što mu popravlja ruku, tako što mu popravlja vid, popravlja cestu. I u tom smislu sve znanosti su onda lijepe, vesele znanosti koje služe čovjeku i repariraju čovjeka i vraćaju im ono iskonsko dostojanstvo. Ali bez teologije, da kako opet se vraćamo na ovu prvotnu misle, to sve isprazno nad isprazno. U čemu nogomet, nabijanje lopte, čemu popravljanje ceste bez Boga? Za spasenje nije naravno važno samo spoznati da je Krist živ. Nije samo potrebno ni razgovarati s njim. Koliko su nam važne onda Euharistija i ostali sakramenti? Bog nam je pokazao svoju ljubav tako što je postao čovjekom, to jest uzeo tijelo, postao nam je blizak. Poništio je samoga sebe. I pokazuje nam da i mi možemo biti jedno s njim samo ako smo s njime i duhovno i tjelesno. Onaj tko bi samo htio biti s Kristom duhovno u zajedništvu ne bi bio u potpunom zajedništvu. Njegovo tijelo bi bilo bezbožno tijelo, bilo bi odvojeno od njega. U tom smislu ljubav prema Kristu se uvijek ostvaruje i duhom i tijelom. I to je upravo ono što se događa u Euharistiji. Bog koji je pokazao toliko ljubav, ludu ljubav da je uzeo tijelo, poništio samoga sebe, poziva i nas da mi stupimo u odnos s njime, ne samo duhom, nego i tijelom. U tom smislu ne možemo biti potpuni kršćani ako ne volimo liturgiju, ako ne primamo Gospodina u Euharistiji, ako ne volimo Euharistiju. Jedino tako se ostvaruje ljubav prema Kristu. I teologija također izvire iz Euharistije. Teolog ne može biti dobar teolog, ni svećenik ne može biti dobar svećenik ako nije čovjek liturgije. Ako ne biva zahvaćen Isusom Kristom i duhom i tijelom, ako njegov i duh i tijelo nisu zahvaćeni Kristom. I onda iz zahvaćenosti, obuzetosti, kaže sveti Pavo, oduzetosti Kristom, gdje je oduzet i moj duh i moje tijelo, onda ja i mislim i djelujem euharistijski. Vratimo se malo na teologiju i našu crkvu. Smatrate li vi da su naši svećenici danas isto na neki način malo zanemarili teologiju i je li se njihov rad pastoralni više svodi na nekakav aktivizam? Teško mi je odgovoriti na ovo pitanje. Mi svećenici svakako možda najviše i osjećamo pritisak ovoga bezboštva u kojemu živimo. To se bezboštvo također očituje osobito kod nas svećenika, ali i muškaraca koje bih nazvao muškarci s ostavkama. Muškarci modernog vremena posljednjih 20 godina, ako malo primijetite, i u crkvi i u društvu daju ostavke. Baš zato što više ne vjerujemo Boga, odustali smo od Boga i onda odustajemo od čega? Od obitelji, od žene,
od svećeničkog poziva, od službe, odmah dajemo ostavku. Političari, vidite, daju ostavku. Mi smo muškarci s ostavkama. I u tom smislu i mi svećenici osjećamo taj snažan pritisak bezboštva i zato je uloga teologije da spriječi takav mentalitet muškaraca s ostavkama. Da, vjerujući u Boga koji je ostao nama vjeran, da i mi ostanemo vjerni Bogu, ženi, obitelji, pozivu koji su dobili. Nemoj odustajati. Čemu ostavke? Neka te drugi pozove, neka te drugi makne, ti ostani uz Gospodina. Također, s obzirom na ovo vrlo važno pitanje, ali presloženo, rekao bih da mi mnogi svećenici nalikujemo danas proroku Iliji. Osjećamo određeni umor, određenu sumnju u ono što navještamo, jer osjećamo da živimo u vremenu koje to ne prihvaća, pa i u samoj crkvi. I zato je važno si to posvijestiti da evo, postoji taj Ilijin umor i Ilijina sumnja iz koje nas opet može izvući samo jedna snažna duhovnost i snažna teologija. Treće što bih također rekao, gdje se bezboštvo očituje i pogađa nas svećenika, je kultura tijela. Obično se kaže da mi živimo danas u kulturi koja je protivna tijelu. Ja se ne slažem s tim. Živimo u kulturi tijela, vrhunskoj kulturi tijela, ali tijelo koje se shvaća kao moć. Ljepota je moć. Ako niste lijepi, niste moćni. Dakle, danas živimo u kulturi vrhunskog tijela i to moćnog tijela. Tijela koje je postalo volja za moć. E sad, svećenici bi u takvom svijetu tijela trebali upravo sljedeći teologiji naučiti se jednom drugčijem tijelu. Navještati jedno drugčije tijelo, a vidimo to je Kristovo tijelo. To je tijelo poniznosti, nemoći. Tijelo koje se ne nameće, tijelo koje ne voli kamere, tijelo koje sebe ne izlaže, tijelo koje sebe ne poništava. Evo, rekao bih, te tri dimenzije svećeničkog života danas nas pogađaju. Dakle, muškarci s ostavkama. Da se to ne dogodi, važna je teologija. Kultura tijela koja nas pogađa, trebamo živjeti za duhovno tijelo, tijelo koje ne stavlja naglasak na volju za moć, nego volju za nemoć, ja bih rekao, za služenje i za život za drugoga. Palo mi je na pamet, dok ste to govorili, sad jedno pitanje. Postoji među ovim novim generacijama, mlađim generacijama svećenika, jedan dobar dio koji teži za sudjelovanje u nekakvim molitvenim zajednicama, u različitim crkvenim pokretima. A isto tako postoji jedan dio njih koji teži za nekakvom prošlošću, za starim obredima, starom liturgijom. Kao da im je nedostatno biti svećenik opće prakse. Da, teško je sada pravo odgovoriti na to pitanje. Na neki način uvijek postoji ta opasnost da mi kao svećenici izbjegnemo križ i muku svećeničkog poziva i da onda pokušamo izbjeći, bilo da se povlačimo od ovoga svijeta u nekakvu prošlost, bilo da se povlačimo u ovoj sadašnjosti opet u nekakve svoje idealne svjetove. Svećenik je onaj koji živi s Kristom, u tom smislu molitvene zajednice su jako važne, jer zajednica, posebno vjernika, laika, te nosi svojim molitvama i svojim savjetima i svojom vjerom koja je jako važna. A s druge strane, rekao bih da svećenik je onaj koji mora živjeti od prošlosti, koji se treba nadahnjivati prošlošću, i to mi je jako važno naglasiti, kako bi primio snagu koja se krije osobito u prvim stoljećima crkve za življenje svoje vjere. Ali kako bi tu prošlost primio, kako bi je ostvario u svom životu i kako bi je onda ostvario u sadašnjem vremenu. Dakle, ne vraćanje prošlosti kao bijeg od ovoga svijeta, ne vraćanje prošlosti da tu tražimo i ovo jako važnu moć. Primjerice, ja više živim u prošlosti nego u sadašnjosti.
više sam u drugom, trećem, četvrtom stoljeću, 11. nego u sadašnjosti. Zašto? Zato što je prvo osobito prva stoljeća su jako važna. Vratiti se što više u prva stoljeća, ali ne da bi tu imao nekakvu moć, nego da bi sebe poništio. Vidim koliko sam bijedan spram tih velikana, da bi od njih primio nadahnuće i da bi to onda to isto na drugčiji način izrekao u današnjem vremenu. U tom smislu, ta težnja određenih svećenika da se vrate u prošlost je dobra, jer živimo u vremenu koji niječe prošlost. Vidite, cancel culture i tako dalje je kultura, budući da prošlost više nema nikakvo značenje, a prošlost može imati samo značenje ako postoje veliki događaji. Ako velikih događaja u prošlosti nema, prošlost gubi na značenju. Budući da mi više za nas događaje veliki ne postoje, prošlost gubi na značenju, tim je memorija. Živimo samo u sadašnjem trenutku. Ne, teolog žive velikoga događaja, to je utjelovljenje Isusa Krista i osobito od prvih stoljeća. To je danas, na mene, ključno razdoblje, mi govorimo o razdoblju crkvenih otaca. Naravno, onda je 12. 13. stoljeće kao i životi svetaca. Ali ne povratak, ponavljam, u bavljenje prošlošću da bi onda se pobjegao od ovoga svijeta. Da. Ili još gore, da bi bio konzervativan u smislu da bi gradio svoju moć protiv nekoga koji je liberalan. Ne, nego se... meni je povratak u prošlost uvijek muka, bol. Vidim koliko sam bijedan, koliko su to bili veliki sveci. Ja se njima onda nadahnujem i pokušavam to onda prenijeti u sadašnji trenutak. Odnosno, ta misla mora proći kroz moje tijelo i duh i onda pokušavam sricati i prenositi drugima. Hvala vam, profesore Raguž, na ovim razmišljanjima. Mi svakako nastavljamo naš razgovor. A vas, dragi gledatelji, pozdravljamo do idućeg puta.